Ja predlažem da napravimo jednu kratku vizualizaciju. Ja ću vam to sad pokazati. To možete napraviti bilo kad. Kad god osjetite da ste pod stresom, da vas je progutao život, tjeskoba, strah, stres, ova kratka vizualizacija će vam pomoći. Ako sjedite na podu, super. Ako sjedite na sjedalicama, samo nemojte držati prekrižene noge. Čak ni oko gležnjeva. Znate, ono, noga nogu je to. Samo spustite noge paralelno na pod. Svi znate gdje je treće oko. Tu. Ok. Dobro. Lagano zatvorite oči i dignete bradu. Znači, dignete malo glavu kao da gledate u plafon. I samo napravite 2-3 svjesna udaha, izdaha, odnosno samo pratite svoj dah. I kad dignete bradu, dogode se dvije nevjerojatne stvari. Prva je još nevjerojatnija, a to je da se tijek misli uspori ili čak potpuno zaustavi. Jednostavno, kad imate dignutu glavu, imate manje misli. Druga zanimljiva stvar koja se dogodi je da vam nekako pogled kroz ove zatvorene oči spontano padne, pa negdje na čelo u predjelu trećeg oka. I sad vizualizirajte kao da tu negdje oko trećeg oka imate jedan balon, jedan, recimo, mjehur od sapunice, prozirni. I sa svakim udahom udahnete svježu energiju, svjež zrak, a sa svakim izdahom ispustite svu tjeskobu, svo crnilo koje imate u taj balon. I onda udahnete svježu, bijelu, srebrenkastu, veselu energiju i u balon izdahnete crni dim, tjeskobe, stresa. Onda opet udah, svježa energija. I izdah, tjeskoba, stres, strah, sram, krivnja. Svo to crnilo, samo ga pustite u balon. I sa svakim udahom osjećate kao da ste malo čišći, malo veseliji. A sa svakim izdahom promatrate kako taj crni balon postaje još crniji i još tamniji. I napravite to još 2-3 puta u svom tempu. Udahnete svjetlucavu, kristalnu, čistu, izvorsku energiju. A izdahnete crni dim u balon. I onda kad ste spremni, jednostavno otpustite taj balon da pođe prema nebu. Samo ga pustite. I ako vas veseli, kad se dovoljno udalji, metar, dva, tri od vas, možete ga rasprsnut i gledat kako je svo to crnilo izašlo iz vas. I kad ste spremni, lagano otvorite oči. Jako jednostavna tehnika, kratko traje i što je jako važno, ne pobuđuje nikakvu sumnju. Možete na svom radnom mjestu nešto misliti. Onako značajno, možete ako klivat glavom, kao da, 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 i puniti svoj balon i izbacivati ga van.